Now you're a level even higher. Sign on, be the man. Ride into the sun. Stay strong, you can make it. If you know inside you have the answer. Sign on, time to play. Game on, nothing left in your way. Very close to victory. The finish line for you and me. Never give up the battle. Današnje natjecanje je Svemirska revolucija. Red je na nas, Dravajs. Razumijem. Igrač Shigami sigurno će upotrijebiti Metal Core. To će njegovog Bidamana promijeniti u Lightning Dravajs. Be igrači, pripremi, napuni i spali! Snaga Metal Core-a je zastrašujuća. Brzina rafalne paljbe nevjerojatno se povećala. A to uzrokuje ozbiljne trzeve. Pravo je čudo što Shigami dalje prilično točno cilja. Tornado spiral napad. Završi to, Dravajs! Današnje natjecanje je završeno. Nastavak natjecanja održat će se uskoro. Odlično. S dodanim Metal Core-om mogao si izvući mnogo snage iz mene. Kralj je uvijek usamljen, ha? Međugradski susret? Jeste li sigurni? O da! Ovaj put će se održati u zapadnom gradu. Najbolji igrač ovdje i zajedno s još jednim igračem predstavljat će nas na tom natjecanju. A taj igrač je Riki Ryugasaki. A? Ko? Ja? Naravno! Imaš izvrsne rezultate. Ali mene zapravo više zanima susret istočnog i zapadnog zmaja. To će biti zanimljivo. Oho, pa dobro onda. Dakle tako, napokon ćemo se ogledati licem u lice s tim Shigamijem. Da. Ali nije li to malo neobično, Riki? O, mislim, ipak sam ja na drugom mjestu. Ali kaj to... Ako me misliš zamijeniti na natjecanju, onda mi pokaži da si dovoljno dobar za to. Okej, okay, dogovoreno. To baš i namjeravam učiniti. Što vi mislite o tome? Je li to u redu? Da, slažem se. Biće to Crossfire dvoboj 1-1. A pobjednik će ići na turnir. Pusti me. Ja bih se trebao natjecati. Prestani. Pusti me. Babilonska kula. Tko prvi potpuno uništi kulu, taj je pobjednik. Pa? Jeste li spremni? Ja jesam. I ja! Be igrači, pripremi, napuni i spali! Ja! Ako ovako nastaviš, nikad nećeš pobijediti Fina i mene! Machine Gun udar! Zdrobi ga u komade, Lightning Fin! To! Wow! Kaj to je stvarno vrhunski igrač! Riki, nije vrijeme za komplimente! Da, znam i sam, Dracijane, ali još važnije je da ne izgubimo ovaj dvoboj!
Rising Dragon udar! Idemo! Super! Napuni! Thunder Dracian! Kaito pobjeđuje bez obzira na pogodak. A da? Samo gledaj! Ja? Pa zar se on penje na kulu? To je istinski zmaj! Pogledajte samo rotaciju i snagu! Kraj! Pobjednik je Riki Ryugasaki! Dobro! Igrači koji će nas predstavljati su Vashimura i Ryugasaki! Super! Kako je to uspio izvesti? Ovo međugradsko natjecanje biti će timska borba. Dva igrača čine tim. Najprije, prvi igrač mora uništiti sve mete u prednjem dijelu. Tada se otvaraju vrata u stražnjem dijelu i kreće drugi igrač. Prostor vrata je izuzetno uzak. Nećete moći direktno gađati mete. Drugim riječima, moramo to brzinski riješiti. Gađamo nasumično po točno određenim kutom. Valjda. Yuki će vjerojatno biti prvi igrač, pa ću ja nastupati kao drugi. Ali, problem je u tome što Dracija nije tip za rafalnu paljbu. Onda uzmi one-sided core sa sobom, Riki. Kaito? Onaj pogodak bio je sjajan! Sad možeš dečkima iz Zapadnog grada pokazati svoje najbolje poteze! Baš ti hvala! Čekaj malo, Samuru. Čuo sam da je sljedeći susret timska borba. I da Vashimura i novi klinac dolaze kao natjecatelji. Pa što? Kad dođe taj dan, ja ću biti ovdje. Ekipa, želim vam se zahvaliti što mi pomažete. Putujete do Zapadnog grada samo da prodate moje proizvode, zato... Dajmo sve od sebe! Yeah! Pa nisam baš to htio reći, ali... Hej, Simon, zašto sjediš tamo sam? Pridruži nam se! Znaš da nisam svojevoljno došao ovamo? Dovukli ste me na silu ja... Oh, sve okej. Okay. Evo, uzmi čips. Pocrvenio je kao rak! Iste je boje kao Skorpio. Oh, imaš li temperaturu? Makni se! Rođen sam u Zapadnom gradu. Preselili smo se kad su roditelji odlučili otvoriti drugi restoran u Istočnom gradu. Da? Yuki je nekako drugačiji nego inače. Uglavnom, drago mi je što nas je Saiga pozvao. Inače bi mi, klinci, teško došli sami ovamo. Pa valjda. Tajanstveno. Možda samo umišljam. Dođite svi ovamo! Dođite i posvjedočite nevjerojatnoj demonstraciji! Hej, društvo, prestano, samo što nije počela! Ljudi, dođite odmah ovamo! Ozbiljan sam i ne želite me naljutiti! Hej, evo ga! Lokacija turnira! Ispod ovoga! Wow! To će biti totalna ludnica! Super! Pokazat ću što mogu! Hej, ne tako brzo, ja sam prva! Ja sam! Ti si poslije mene! Ej, vas dvoje, što li to izvodite? Hej, društvo, ovo vam je prilika! Vi, dečki, sredite ovdje stvari! Znaš što trebaš raditi, zar ne? Da, samo trebamo pobijediti. Dajmo sve od sebe. Može, partneru? Iznenađen sam što si se uopće i pojavio. Taj novi klinac ćete srediti, zar ne? Samo ušuti. Hej, dečki! Oprostite što kasnimo. Vashimura! Prošlo je dosta vremena. Što ima Reggie? Hej, dečki! Sjećaš me se? Sreli smo se prije i... Oh.
Zašto si tako prijateljski raspoložen? Jer mislimo obrisati pod s vama. Dracijane, znam da bismo trebali predstavljati naš grad, ali ja... Nećemo mirno promatrati njihovo ponašanje. Mhm. Krenimo! Lightning Dracijan! Pokažimo im svoju moć! Što si rekao? Čini se da su stvari upravo postale zanimljive. Znači, to su natjecatelji istočnog grada, ha? Čekaj, nije li ono Vašimura? Zbilja! Moram te nešto pitati. Ti znaš sve tajne turnira vezane uz Bidemane, zar ne? I ja sam istog mišljenja kao i Riki. Ime ti je Shigami, je li točno? Budi ljubazan i reci nam, molim te, sve što znaš. Želite znati? Onda nas zadivite svojom igrom. Ha? Dravajs. Ovo je mjesto Crossfire dvoboja. Ima puno važnijih stvari od bespotrebnog razgovora s vama. U redu. Ispunit ćemo vam želju i pokazati vam kako se igra. Može, Riki? Mhm. Super. Vidimo se kasnije. Dravajs, što se to dogodilo? Ništa naročito. Zanimljivije je kad je protivnik dovoljno motiviran. Natjecanje samo što mi je počelo. Pripremimo se. Dobro. Čekaj malo. Shigami! Priprema? Pozor! Sad! Današnje natjecanje je dvostruki udar! Borba između dvočlanih timova. Ti nastavi! Evo me! Potreban je timski rad kako biste srušili metu na obje strane. Napad je vremenski ograničen, pa se natječete s vremenom. Oprosti zbog mog dugačkog jezika. Nije uopće važno, Riki. Ti si onako igračko i postaje jači čim je upleten u neku tajnu. Što? Vidi, danas ću dati sve od sebe. Od tebe očekujem to isto. Snaga tajne! Ulazi broj 5. Tim Shigami Mak, neka pristupi. Kad dođe do brzog napada, onda prepusti meni. Be igrači, pripremi, napuni, ispali! Oh, wow! Taj Power Mental opako je podigao snagu Ređevog udara. Zbilja mu se igra prilično poboljšala. Suparnici smo još otkad sam živio u zapadnom gradu. Naši najbolji rezultati skoro su identični. O, stvarno? A onda se pojavio problem. Pojavio se netko tko nas je otpuhao. To je bio on, Shigami. Tornado spiral napad. Uništi ih. Dravajs! Kraj! Vrijeme od 23,25 sekundi dovodi ih na vodeću poziciju. Tajanstveno. Ništa se ne boj, Riki. Pokažimo im našu snagu. Mhm, jasno. I ja kažem, pokažimo im snagu, Eagle. To je... Tako je. Ovo je Berga Thundercore. Grizz mi je pomogao. Rekao je da će nam dobro doći. Sada je to Thunder Eagle. Potpuno novi mod.
Ulazi broj 6. Tim Vashimura Ryugasaki neka pristupi. Spreman! I on koristi Power Mental. Ha, koliko smo se puta zajedno borili! Znam svaki tvoj tajni potez! Pe igrači, pripremi, napuni, ispali! Evo, počinjem! Nema natrag! Thunder Eagle! Hajde sad, Riki! Okej! Sad je red na novog klinca. Riki, moraš požuriti! Znam, pokušavam! Hajde, hajde, daj sad! Machine gun napad! Lightning Dracian! Koje nam je vrijeme? Kraj! Vrijeme je 23,27 sekundi! Tako blizu, ali nedovoljno za porast tima broj 5! Ne! Ma nemoguće! Oh. To me podsjeća na ono vrijeme! Pa što misliš da rade sada? De, pobjeđuju naravno! Dali smo im naše jezgre! Imaš pravo. Ipak smo trebali ići pogledati to međugradsko natjecanje. Dobro! Jeste li uzbuđeni zbog sljedećeg natjecanja? Što? Natjecanje? Slijedi nam veliki egzibicijski dvoboj! Samo uđite! Svi ste dobrodošli! Svi su dobrodošli? Hej, idemo pogledati! Ša! Predstavljanje istočnog i zapadnog zmaja ispunilo je moje očekivanja! Svi ste bili odlični! Činilo mi se da si oslabio nakon odlaska iz zapadnog grada. Ali dobar sam kao i inače, zar ne? Slušaj, ja... Postavi pitanje, ali možeš samo jedno. Onda... U redu, onda ću ja pitati. A? Nama je svejedno, jel da sam Uru? Zašto smo Dravajs i ja toliko različiti od ostalih Bidamana? Zato što zmaj koji stanuje u vama dvojci poznat je kao vrlo poseban. Čak i među B životinjama. Ha? Poseban? Oblici života sačinjeni od digitalnih podataka koji žive unutar B mreže. To su B životinje. A kako su im maknuta ograničenja, ti Bidamani pokazuju nevjerojatnu snagu. A od svih B životinja, zmajevi najduže postoje. Osim toga... Ostalo ću ti ispričati neki drugi put. Ako uopće ikad dođe do drugog puta. Vidjet ćemo se ponovo. Zašto si to morao reći? To nije bilo zbog njih. To je zato da bi ti postao jači. Ako kralj nema dostojnih protivnika za natjecanje, njegov mač će s vremenom zahrđati. Moram puno toga naučiti o njemu, ali kako? Nemam pojma. Nema veze, idemo do ostalih. U redu. Wow, nisam znao da Kaito i društvo mogu to učiniti. Ovet. Ovet.
Kaito, malo si previše navalio. Imaš pravo. Ako prejako optereti jezgru... Najjači si! Pokažimo im da si kralj dvoboja! Idemo, idemo! I kraj! Gotovo je! Kaito! Izgubio je. Nisi vrijedan da mi budeš protivnik! Želim vidjeti tvog kompića sa zmajem! Take these lines.